Čitanje knjige mudrosti. Pomolih se i razbor dobih, zavapih i primih duh mudrosti. Zavoljeh je više nego žezla i prijestolja, i ništa ne cijeni bogatstvo u usporedbi s njom. Nisam je htio uspoređivati ni s draguljima, jer je sve zlato pred njom kao malo pjeska, a srebro je prema njoj kao blato. Ljubio sam je više od zdravlja i ljepote, i zavolio više od svjetlosti, jer njezin sjaj bez prestanka svijetli, a s njome su mi došla sva dobra i od ruku njezinih blago nebrojeno. Riječ Gospodnja, Bogu hvala. Nasjeti nas milovanjem svojim da kličemo, nasjeti nas milovanjem svojim da kličemo. Nauči nas dane naše brojiti da steknemo mudro srce. Vrati se k nama, Gospodine, ta dokle ćeš, milosti budi slugama svojim. Nasjeti nas milovanjem svojim da kličemo. Jutro nas nasjeti s milovanjem svojim, da kličemo i da se veselimo u sve dane. Obraduj nas za dane kada si našibao, za ljeta kad smo stradali. Nasjeti nas milovanjem svojim da kličemo. Neka se na slugama tvojim pokaže djelo tvoje i tvoja slava na djeci njihovoj. Dobrota Gospodina Boga našega nek bude nad nama. Daj da nam uspije djelo naših ruku. Djelo ruku naših nek uspije. Nasjeti nas milovanjem svojim da kličemo. Čitanje poslanice Hebrejima. Živa je riječ Božja i djelotvorna, oštrija je od svakog dvosjekla mača. Prodire dotle da dušu dijeli i duh, zglobove i moždinu, te prosuđuje nakane i misli srca. Nema stvorenja njoj skrivena. Sve je naprotiv golo i razguljeno očima onoga komu nam je dati račun. Riječ Gospodnja. Bogu hvala. Čitanje Svetog Evanđelja po Marku. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme dok Isus izlazio na put, dotrči netko, klekne predanj pa ga upita: Učitelju dobri, što mi je činiti da baštinim život vječni? Isus mu reče: Što me zoveš dobrim? Nitko nije dobar doli Bog jedini. Zapovjedi znadeš: ne ubi, ne čini preljuba, ne ukradi, ne svjedoči lažno, ne otmi, poštuj oca svoga i majku. On mu odgovori: Učitelju, sve sam to čuvao od svoje mladosti. Isus ga na to pogleda, zavoli ga i rekne mu: Jedno ti nedostaje. Idi što imaš prodaj i podaj siromasima pa ćeš imati blago na nebu, a onda dođi i idi za mnom. On se na tu riječ smrkne i ode žalostan jer imaše veliki imetak. Isus zaokruži pogledom pa će svojim učenicima: Kako li će teško imućnici u kraljevstvo Božje? Učenici ostadoše zapanjeni tim njegovim riječima. Zato im Isus ponovi: Djeco, kako je teško u kraljevstvo Božje. Lakše je devi kroz ušice iglene nego bogatašu kraljevstvo Božje. Oni se još većma snebivahu te će jedan drugome, pa tko se onda može spasiti? Isus upre u njih pogled i reče: Ljudima je nemoguće, ali ne Bogu, ta Bogu je sve moguće. Petar mu poče govoriti: Evo, mi sve ostavismo i pođo smo za tobom. Reče Isus: Zaista kažem vam, nema ga tko ostavi kuću ili braću ili sestre ili majku ili oca ili djecu ili polja poradi mene i poradi evanđelja, a da ne bi sada, u ovom vremenu, s progonstvima primio stostruko kuća i braće i sestara i majki i djece i polja i u budućem vijeku život vječni. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste.